gospodine, baš ovo jubilarno deseto izdanje, šta vam se čini, neka retrospektiva ovih 10 godina? Jako sam sretan i ponosan da opet cijeli svijet dolazi u Split, najljepši grad u Hrvatskoj, u najljepšu državu u Europi, i jako se veselim, sve što smo pripremili će biti veliko iznenađenje za sve posjetitelje i za svi oni koji nisu došli i doživjeli ili iskusili tu energiju Ultra Europe. Pozivam vas da dođete i ove godine, da vidite najveći line-up ikad i isto tako produkcija koja je neviđena u prostorima što se tiče rasvjeta, vatromet i specijalne efekte. Svi dođite na Ultru, doživite i iskusite ono što je najbolje u svijetu što se tiče glazbe i elektronske glazbe. Deseti je rođendan, nastavljamo Hrvatsku na svjetsku pozornicu. Sad smo doživjeli 10 godina i vjerujem da ćemo taj put nastaviti i sljedeći 5 godina. I veselim se zato što puno izazova je iza nas, ali isto tako mislim da je nivo suradnje što imamo sa gradom, sa županijom, sa vladom je na najviši nivo do sada i vjerujem da to će izgraditi temelje za budućnost koje će omogućiti da ovaj festival bude još veći i jači. Šta kažu Amerikanci, partneri, Miami? Amerikanci gledaju Ultra Europe kao njihov drugi najjači festival u svijetu i mislim da su oni jako sretni i ponosni da su da smo njih uvjerili 2013. dođu u Hrvatskoj. Oni su vidjeli sad i iskusili sve što je najbolje u Hrvatskoj i oni ne žele otići od ove zemlje i stvarno traže sve moguće način da mi držimo ovaj festival tu u Hrvatskoj i da daje razvijemo tu priču, zato što ima još puno potencijala za budućnost. U prošle dvije godine izašli ste u tude susret stanarima oko stadiona, zapravo oko Paka Mladeži, s time da ste davali karte za Ultra festival. Ove godine ste odlučili da pa umjele, zašto je to tako? Mislim da smo opet išli u susret stanarima, to nije naša obaveza, to je više naše gesta i razumijevanje za situaciju tu u okolici. Što tiče samog manifestacije, mi radimo po svim propisima zakona i imamo svoje službene dozvole za ovu manifestaciju. Kao geste smo nudili svim stanarima mogućnost da dođu sa vaučerima koji je samo jedan nivo kontrole ulazak na stadionu. Ovo je festival koji je jako visoko rizični festival, međunarodni festival, tako mi moramo u svaki trenutak biti spremni za sve izazove i to isto tako sa ulaznici koji se dijele. Nažalost, prošle godine smo imali situaciju koju nismo mogli kontrolirati i zato smo mi morali ove godine ići sustav voucher sa osnovne kartima da bi digli nivo kontrole te podjele na najviši nivo. To su penzioneri, znate i same ljude od 70-80 godina kojima ste dali vouchere, koje sigurno neće došlo. Nažalost, nismo mi ti koji možemo to rješati. Opet naglašavam da mi radimo sve što možemo učiniti za stanari u zakonskim okvirima. Mi nemamo tu obavezu, ovo je više geste sa naše strane kao organizatori da ublažimo to, ali nažalost ako neko ne može doći kao neko koji je možda doma stariju dob koji možda ni nema voli doći, ne možemo tu ništa dono učiniti. Ovo malo DJ. Ja se jako veselim ovog godina što imamo jako puno novih DJ-a koji dolaze na scenu, Vintage Culture, Casablanca, što tiče Kažmir prvi put, a isto tako imamo velike imena, povratak Armin van Burena, Axwella, Sebastian Grosso, Timmy Trumpet, Eric Pritz, mislim da to je nastup će biti jedan od najtraženijih nastupa u nedjelju na večer i stvarno mislim da imamo opet najjači line-up u Evropi što tiče ovakvog festivala. Jedna od novosti je meet-up sa zvijezdama, kako će to biti organizirano, ko će moć imati priliku upoznati? Svi ćemo će se prijaviti, ali sve službene detalje bi pustili da se pogleda na naša social media stranica. Hvala. Hvala.